Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobroveče. Pratite emisiju Dišpet u programu Mreže TV. Danas obrađujemo tri teme. Govorimo o ronjenju na dah, hokeju na travi i nogometu. U našem studiju prva gošća je Lidija Lić-Vulić koja se bavi ronjenjem na dah, disciplina Jump Blue. Lidija, dobroveče i dobrodošli u Dišpet. Dobroveče, hvala. Evo, nedavno je bilo jedno svjetsko prvenstvo u Turskoj, drugo mjesto. Šta to znači i koliko je važan taj uspjeh? Kakva je bila konkurencija? Pa evo, drugo mjesto je nastavak, znači drugoga mjesta od prošle godine. Znači ove godine je bilo svjetsko prvenstvo, prošle godine je bilo europsko prvenstvo. Isti je rezultat, ali evo, ove godine sam malo tužnija, ali je malo falilo do prvog mjesta, ali evo, nema veze, dalje sam zadovoljna. Svjetsko prvenstvo, znači u Turskoj, ja bih rekla najbolje svjetsko prvenstvo do sad. Naime, ronjenje je predloženo za pokasni olimpijski sport na sljedećoj olimpijadi, tako da je organizacija bila vrhunska. Znači, prvi put smo imali live prenos, znači ronioc se prati u dubinu, gleda se sve na malim ekranima, imamo voditelje koji iščitavaju dubinu, vrijeme provedeno dole, tako da prvi put ronjenje postalo malo zanimljivije ovako gledatelju. Ko je bio prvi? Ko je taj, odnosno ta koja te nadmašila? Ruskinja Natalija Babić. I još je, ima dosta tih disciplina u ronjenju na dah. Možeš li, Lidija, malo pojasniti kakva je tvoja, u čemu je razlika odnosno na druge? Pa znači, ronjenje na dah ima 11 disciplina, dijele se na morske i bazenske. Znači, uvijek u svim disciplinama, osim u jednoj, gleda se pređena udaljenost kad govorimo o bazenu ili dubina kad govorimo o moru. Osim u jednoj koja je statika, znači bazenska disciplina, držanje daha, to je onako dosta popularno. To je ono prvo što ljudi pitaju, koliko dugo držite dah. To je znači disciplina koja se u mirovanju, ležeći na površini, zadržavamo dah. Sve ostale su dakle kretanje s perajom, bez peraja, to znači ona monoperaja. I tako, znači imamo jedan vertikalni konop u dubinu kad pričamo o moru i zaranja se u dubinu i zranja se gore, znači sve u jednom dahu. Priprema je jako važna, disanje na površini, zaron, ima nekoliko tih vrlo važnih činjenica koje treba savladati prije zarona. Tako je, znači ljudi obično nekako misle da mi meditiramo, da se smirujemo, da je ono disanje na prvom mjestu, ali kao u svakom drugom sportu, znači jako je važna ono, bazična priprema i cijeli taj godišnji ciklus koji znači na našoj reprezentaciji sastavlja i prati dugogodišnji trener Ivan Drviš, koji je, to ja bih rekla, i zaslužan za naše rezultate. Jer zadnjih 8 godina, evo, hrvatska reprezentacija, još nije bilo natjecanje da se nismo vratili s nekim medaljama. To je dobro. 4 puta svjetska rekorderka. Tako je, da, znači u disciplini Jump Blue. Pa eto, ja bih rekla, znači taj posljednjih 8 godina moj nekakav uspjeh se uvijek bazirao ili svjetski rekord ili nekakva medalja. Možda su bile 2 godine kad su me preskočile neke medalje, ali eto, imamo jedan taj ciklus, jedan dugi niz, ja bih rekla. Je li u Hrvatskoj popularan taj sport, ronjenje na dah? Koliko je popularan u svijetu i u kojem dijelu svijeta je najviše popularan? Pa dosta je rastući. U posljednjih 5 godina mislim da se populacija ronioca udvostručila, ja bih rekla. Kod nas je popularno, onako dosta se podvodni ribolovci vezuju za treniranje u ronjenju. Da, kad se tiče ovog natjecateljskog dijela, ja moram reći da u Zagrebu ima jedna nekolicina ljudi, jedno 50-ak ljudi koji se bave s tim. I tako kroz te bazenske discipline se filtrira neko dalje ko ide u more. A što se svjetska populacija tiče, to su uvijek Talijani koji su najjači u tome. Znači, najveća populacija, Francuzi, Španjolci, Južna Amerika. Evo, Rusi recimo su odlični za bazenske discipline, Japanci, Novi Zeland, svašta ima. Ne? Zašto si ti počela roniti na dah? Odnosno, je li to bilo nakon što si pogledala film Big Blue? Pa ja bih rekla zašto ne, ne znam, to je nekako sukladno mom duhu. Ja volim uvijek nešto istraživati, probavati. I tako mi se nekako činilo to more, nešto zanimljivo ispod površine. Tako da sam prvo ronila na boce, onda mi je falilo nešto u tome. Falio neki mir, falilo nešto natjecateljski, nešto izazovnije. Neko pomicanje granica i onda recimo da taj Big Blue bio neki okidač, da sam saznala da postoje natjecateljske discipline, da se ronjenje može trenirati i tako da, otprilike to tako krenulo.
Kad ćemo tvoj sport gledati na olimpijskim igrama? Pa ja se nadam na sljedećoj olimpijadi, eto kad bude pokazni sport, u biti znači nakon toga bi se sport trebao priznati da konačno bude nešto malo popularnije. Jer eto, meni je žao što, iako smo ono, grad uz more, iako se nekako očekuje da će tu biti neka populacija veća nego recimo u Zagrebu ili nekim zemljama tipa što je Rusija, nekako se nadam kad se malo to prezentira, kad se malo povuče na male ekrane, da će biti ljudima interesantnije, da će ih povući nešto, da će naći neki motiv. Evo nas na malim ekranima. Evo, dođite, ronite. U Splitu smo bili svjedoci da se održavalo državno prvenstvo. Kad zadnji put? Zadnji put prošle godine. Znači, ove godine će nam biti, mislim da će biti peti mjesec državno prvenstvo na bazenima Poljud. Pa ne znam, to bit će interesantno. Kažem, nećemo imati taj direktan prenos i nešto, ali evo, sva sreća je bazen, pa se može dosta toga vidjeti. Može se onako, koga zanima, može doći, može se informirati i može malo vidjeti kako to izgleda. Što bi se trebalo dogoditi da Split bude domaćin europskog prvenstva ili svjetskog? Pa naravno, financije. Financije bi nam se trebale dogoditi. Dakle, savez bi trebao imati neka malo veća sredstva. Koliko bi to koštalo otprilike? Joj, ne mogu procijeniti, nisam u financijama, nisam ekonomist, ali mislim da bi trebalo, trebalo dosta sredstava, budući da morske discipline zahtijevaju dosta sredstava, dosta osoblja i mislim da bi baš bio jedan veliki pothvat. Još jedno pitanje, svakako možda bi bilo zanimljivo našim gledateljima. Sljedeća godina, bliži se ta 2017. Je li postoje neko natjecanje ili neki događaj koji je posebno interesantan za tebe kao sportaša? Pa ja nekako pokušavam kroz svoje male neke projekte malo recimo skreniti pažnju na sport, privući neke sponzore da to bude nešto interesantnije. Tako da se nadam da ćemo u prvi mjesec probati napraviti nekakav revija Lanzaron ispod leda. Di? Mislim da će biti Austrije. Prošle godine smo to probali pa smo imali nekakvu nesreću tamo u organizaciji, ali evo nadam se da će ove godine sve proći u redu. To će biti onako nešto revijalno malo interesantnije, to mediji dosta vole. Tako da ćemo kroz ta neka događanja probati malo privući interesantnost i onda krećemo na ovaj natjecateljski dio, znači državno prvenstvo, europsko iduće godine, mislim da će biti Italija. Italija. Svakako, sjećam se da je ispod leda Kristijan Curavić zadnji ronio, ako me sjećanje dobro pamti. Na sjevernom polu, je li tako bilo nešto? A tako je, dosta se ronjenje vezuje uz Kristijana i moram reći da mu popularizirao taj dio, taj termin ronjenje na dah. Ali što se ovog natjecateljskog dijela tiče, znači imamo Gorana Čolka koji je apsolutni svjetski prvak bio, znači čovjek koji je ujedinio tri discipline na svjetskom prvenstvu, tri zlata u dinamici bez peraja i statici. Evo, ima zadnje dvije godine roni u dubinu i evo, moram reći stvarno, Goran ima fantastične rezultate i svjetske rekorde i nastavlja u tom tempu. U Splitu ženska konkurencija u tvojoj disciplini? Pa u Splitu evo, neke nove nade se rađaju. Ja sam evo, u zagrebačkom klubu, nekako kažem, uvijek se to filtrira više kroz Zagreb. A imamo Katarinu Turčinović, Karlu Fabriju koja je okončala karijeru, koja je također bila izvrsna u svojim disciplinama. Dajanu Zoretić, ima stvarno nekolicina cura koje su izvrsne. Evo, kažem, moram reći da taj hrvatski neki tim reprezentacija je uvijek na natjecanjima medalje osvaja. Hvala na sudjelovanju u emisiji. Puno sreće u 2017. jednoj svjetskoj rekorderki i viceprvakinji svijeta u ronjenju u disciplini Jump Blue. Tako je. Lidija Lić-Vulić, hvala još jednom i puno sreće i uspjeha u 2017. godini. Sve najbolje za nadolazeće blagdane. Hvala lipa također. Sve najbolje želimo i Hajduku, kojemu je nakon dva poraza, što u kupu, što u prvenstvu, došao novi trener, Španjolac, koji je jučer predstavljen novinarima. Predsjednik uprave Hajduka Ivan Kos i sportski direktor Mario Branko u bijelom salonu su predstavili novog trenera Juana Carilla. Predsjednik Kos odmah se ogradio od lošeg engleskog novog trenera, poručivši kako će on navijače Hajduka osvojiti igrom, a ne pričom na preskonferencijama, a sportski direktor Branko pohvalio je Carilljovu hrabrost. Juan je bio naš prvi izbor i stvarno mu se moram zahvaliti na hrabrosti jer je odmah prihvatio posao te poručio da želi istog trenutka početi s radom.
Mogao je tražiti da preuzme momčad za vrijeme zimske stanke, ali on je htio odmah. On je i na ljeto bio u igri za mjesto trenera, tako da je upoznat s momčadi. Carrillo, koji je osim u Španjolskoj trenirao i u Mađarskoj te osvojio titulu prvaka i ušao u finale kupa, zadovoljan je novim poslom. Ponosan sam što sam došao u klub velike povijesti. Hajduk je najbolji klub u Hrvatskoj. Ponos navijača. Ovo je vrlo dobra prilika za moju karijeru. Sada moram započeti s radom, unaprijediti momčad i ostvariti cilj kluba. S obzirom da je gledao utakmice Hajduka, novinare je zanimalo što planira promijeniti u igri bijelih. Moj je posao da gledam snimke utakmice. Različite stvari treba poboljšati, ali bih htio govoriti o budućnosti i sadašnjosti, a ne o prošlosti. Promjene moramo uvoditi postupno, ne previše odjednom. Igrači sada moraju razumjeti moju ideju i siguran sam da imaju kvalitetu za to. Premijeru na klupi bijelih Carrillo će imati u subotu u Vinkovcima protiv Cibali, a potom slijedi derbi na Poljudu. Novi trener je već rekao kako će ići po 6 bodova iz ta dva susreta. Da sve ne bi bilo pretjerano euforično, pobrinuo se zato sportski direktor odgovorom na pitanje o pojačanjima na zimskom prijelaznom roku. Što se tiče igrača, razgovarao sam sa Juanom i potpuno je svjestan svega što imamo. Prvo što smo se dogovorili jest kako ćemo, ukoliko netko na zimskom prijelaznom roku ode, gledati igrače unutar kluba, B momčadi i akademije. Svakog novog trenera treba dočekati s optimizmom. Iako se financijska i igračka slika na Poljudu nije popravila i neće se ni popraviti na dolazećem zimskom roku, vrijeme blagdana najboljim hrvatskim navijačima daje za pravo nadati se božićnom čudu. Poštovani gledatelji, u nastavku emisije s nama je Nikola Barbarić koji se bavi osnivanjem hokej kluba u Splitu i razvojem hokeja ne samo u Splitu nego u cijeloj državi. Pa pozdravljamo Nikolu. Dobro večer i dobrodošao u studiju, Nikola. Dobro večer, hvala na prijemu u studiju. Evo, zadnji put kad smo se vidjeli, govorili smo o igrama koje su napravljene kako bi se djeca što bolje razvijala i zabavljala. Sad imamo nešto sasvim drugo u studiju i dio hokejaške opreme za hokej na travi koja u Splitu je niknuo novi klub Spartanac. Nikola je najzaslužniji. Odakle uopće ideja da se sad u Splitu osnuje taj klub hokeja na travi? Je li prije postojao neki interes? Pa, dobro pitanje. Baš oko toga dijela gdje smo radili s tim igrama s djecom više sportova, tu smo počeli igrati i hokej. I to se nama trenerima svidjelo, počeli smo ostajati iza treninga da nas niko ne vidi, čak nam je bilo malo i neugodno u početku. I ostajali bi po 2 sata duže u dvorani, igrali 1-1, 2-2, nije nas bilo puno. I u međuvremenu smo počeli zvati neke kumove i tako, skupilo nas se 7-8, ali nismo znali sva pravila. I ja sam otišao na Google i upisao pravila hokeja na travi i izbacila mi je stranica od Hrvatskog hokej saveza. I nazvao sam broj, javio mi se gospodin Slaven Zlatar i rekao mi je: "Ej Bog Nikola, evo baš je idući tjedan ovdje jedan seminar za hokej trenere, dođi u Zagreb, možeš čak i spavati kod mene tih tjedan dana ako hoćeš." A mi se uopće nismo znali ništa, ali mi se učinila priča zanimljiva. Ja sam sjeo na autobus i otišao u Zagreb. Gore sam položio taj seminar i da skratim priču, vratio sam se u Split i otvorio hokej klub. Da. Spartanac, ti si oko Sparte, sve je Sparta, spartanske da. Igre za djecu, Spartanac, voliš tu Spartu, a? Pa uopće nevezano za tu priču nekako, kad sam pokrenjao taj drugi dio priče što radimo s djecom, kako sam to nazvao Sparta, onda sa tim klubom se nisam mogao natjecati, mora se otvara novi klub. I onda nekako mi je bilo nezgodno da imam 5 klubova i da se svaki drugačije zove. I onda sam uzao jedan klub i da se... Nikola je član izvršnog odbora Hokejaškog saveza. Što to znači? Nakon 2 godine razvijanja hokeja i nakon što smo mi ovdje u Dalmaciji, zahvaljujući TV mreži i ostalim medijima, napravili smo veću promociju za hokej u državi nego što su oni napravili u Zagrebu u 50 godina. Uspio sam ući u taj izvršni odbor.
To znači da se više neće moći donositi odluke bez mene, da ću ja biti upućen u rad centrale i da ću se moći malo bolje boriti za razvoj hokeja u Splitu i za podršku saveza. U Splitu je sad samo jedan klub ili? Tako je, samo jedan klub. Imate planu i muškarce, žene, djecu, sve imate? Imamo djecu, taj dio je, znači, omladinski pogon je potpuno besplatan već mjesecima i planiramo nastaviti u tome tempu. Znači, djeca besplatno dolaze na treninge od 6 do 12 godina na hokej. I imamo, znači, seniore, imamo žensku ekipu. Malo nam fali cura, ovo ostalo je sve puno. Tako da se nadamo da ćemo s pomoć ove emisije, da ćemo uspjeti predočiti ljudima koliko je to veliki sport i koliko to nije kao hokej na ledu, da se mi guramo, udaramo, da nekako ovo je dosta fin sport. Znači, za žene je drugi u svijetu po praćenosti i po treniranju. Znači, jednako kao odbojka, jednako kao takvi sportovi. Znači, nije nešto gdje se mi sa ovim palicama mlatimo, nego spada u skupinu bijelih sportova poput golfa. Od opreme vidim tu su neke vrlo teške loptice, palice, stalno si pogrbljen, meni se to ne sviđa. Da. To što si stalno pogrbljen, meni se to ne sviđa, nekako se i sad, život mi je onako pogrbio. Pa možeš malo nešto reći o opremi, ja vidim da tu ima neka dječja oprema, da. Tako? Je. Ovo su dječje palice i rukavice, golmani su poprično zaštićeni, ili tako? Da, da. Evo mene isto život pogrbio, zato se i bavim s ovim. Znači mi uvijek kad uzmemo tu, znači hokej palicu, uvijek isto kao kad dižemo utege u teretani, uvijek pognemo se u koljenima i izoliramo donji dio leđa, tako da kralježnica nije savijena, nego može samo ojačati za sve izazove što život nosi. I ovo je naša palica s kojom igramo u dvorani, s ovom ovdje igramo na travi, ovo je nekakva rukavica koju stavljamo na ruku da ne bi dobili po prstima. A ova ovdje palica, to od moga maloga sina koji ima sad 3 mjeseca, tako da kad stane na noge, ja bih mu voljela pokazati kako se igra hokej, pa sad hoće li mu se sviditi, ja ne znam, ali ima namjeru da vam pokažem. Da ne počne mlatiti toliko za početak. Novi kluboj u Splitu, osim Spartanca, hoće li biti ili će Spartanac biti jedini nositelj kvalitete? Znači, mi ovdje kad smo uspjeli postaviti stvari za naš klub i sad kad smo dogovorili s gradom da nam da nekakve terene na koji ćemo mi staviti travnjak kojeg smo doveli iz Belgije u Hrvatsku. Kako ste to uspjeli? To smo na donaciju dobili. Uh-huh. Dobili smo jedan travnjak i koji je, nije nov, ali je skoro kao novi, ali oni to vanka minjaju svako godinu dana. Tako da je travnjak u vrhunskom stanju, baš sam ga neki dan bija povjeriti u Zagrebu. Sad ćemo ga gore malo rizati tako, pa ćemo ga prebaciti u Split. I onda kad sam vidio da sam uspio dogovoriti s gradom da mi da taj komad zemlje da možemo staviti taj travnjak i da sam uspio za svoj klub, za naš klub uspjeti nešto riješiti. Gdje će biti taj komad zemlje? To će biti gore na Lučicu. Dobro. I onda sam odlučio pomoći svojim prijateljima koji isto žele otvoriti svoj hokej klub. Tako da da će i oni isto, već drugi klub će se zvati hokej kluba Spalatos. Tako da ćemo vikendom moći igrati Spalatos protiv Spartanca. Uh-huh. I ima još dvoje prijatelja koji žele otvoriti isto svoj klub. Tako da ćemo probati ići k tome da napravimo Splitski hokej savez. I ali eto, mi ne želimo privatizirati taj dio na Lučcu, nego samo ćemo koristiti 4-5 sati dnevno, tako da građani mogu koristiti u svako doba. Tako da čak i kad mi imamo treninge, moći na drugoj strani igrališta. To poviš osnovne škole Lučac. Odmah poviš osnovne škole. Oni koji bi željeli trenirati, kako mogu pronaći, imali neka Facebook stranica, internet, broj telefona? Znači, kogo želi doći probat ili trenirati s nama hokej, može nazvati na 099-29-22-220 ili na Facebook stranici Hokej klub Spartana Split. Još nešto, kolika je uopće zainteresirana za ovaj sport hokej na travi u Hrvatskoj? Koliko ima klubova u Zagrebu, ima li šta u Osijeku, u Rijeci? Ima, znači, gore u okolici Zagreba i u Zagrebu ima nekakvi 15 klubova, ima čak gore i u Zagorju nešto, sad će se i Osijek otvarat. Ima neka liga? Ima liga, ima 15 klubova, mi igramo ligu, budući da još nismo dovoljno spremni, jer to je jedan od složenijih sportova. Mi treniramo svaki dan, ali nema možda dovoljno znanja da bi mogli ući u prvu ligu. I onda igramo tu drugu ligu i tu se pokušavamo probiti. Ovdje kod nas, recimo, naši kapaciteti u Splitu su puni. Imamo, znači, nemamo puno termina, jer smo podstanari gdje god dođemo. I tako da mi imamo nekih 50 hokejaša i više, možemo, još koju curu možemo primiti. I to je dok ne stavimo naš travnjak. Kad stavimo naš travnjak ovdje na Lučcu, onda će biti više termina. Da. Ovo što smo snimali, što su naši gledatelji mogli vidjeti, to je bilo na igralištu osnovne škole Brda, na
travnatom tom terenu, odnosno terenu sa umjetnom travom, što predstavlja za vas jedno izuzetno nadahnuće. I tu imate koliko termina? Jedan put dnevno, sat vremena? Nemamo, imamo tu samo nedjeljom od 5:30 do 7:00. Ostalo se nalazimo ili na Mertoaku, ili na Marijanu, ili na Livadi, kao što je bučar pokojno. Na Livadi. Na Livadi. Dobro, i curice, kako one napreduju? Jesu dobre djevojke? Kosti su bolje od muškaraca, kao što su obično u životu? U tome je prednost što one su nekako motoričkije od muškaraca, i curice i cure. Jer ovo nije sport mišića. Evo, vidjeli ste baš neki dan kad ste bili snimat na igralište sportskog centra Brda, gdje smo imali trening. Bila je Marta Krolo je bila i ona se bavila hokejom 10 godina gore u Zagrebu. I sad doselila se u Split i nema je šta vidjeti, ima koliko, 60 kila. I tamo je sve one grdosije od 100 kila naše prolazila, uzimala im balun. Samo zato što se dovoljno dugo sa tim sportom bavila. Nema tu kontakta nekog prevelikog? Nema, bježi se u prazan prostor. Dosta se, nije ono ko u nogometu da se dođe na 3 centa od igrača i da se onda dribla. Se stalno bježi, širi, dodaje. Dosta je tehnike. Jeste vi uspjeli nekako savladati neke osnove? Osnove jesmo i znači, svi se educiramo na kineziološkom fakultetu i stalno polažemo seminare. Već smo položili 2 seminara za trenere hokeja. I sad kako ću pomagati kondicijski, voditi reprezentaciju, s njima ću stalno ići i vanka i ja i trener i ostali. Tako da, i oni svaki put kad dođu u Split s nama igrati utakmicu, održe na nekakvu hokej kliniku. Znači, njihova znanja prenose na nas. Dobro, reprezentacija, 2 rečenice o njoj, ima li ona neke uspjehe, ima li neke kvalifikacije, natjecanja, kako se dođe u reprezentaciju? Znači, unutar imamo nekakve selekcije, unutar raznih klubova i budu pripreme za tu selekciju, za reprezentaciju i na račun utakmica i rezultata, ko bude najspremniji dobije priliku da dođe uopće na tu selekciju i onda da uđe u reprezentaciju i da se kasnije bori. Da, sam pojam, jedan od kondicijskih trenera, kolike su obaveze onda sad prema reprezentaciji? Morat ću ići češće gore u Zagreb. Napustio sam jedan svoj državni posao s kojim sam se bavio prije hokeja, baš radi ove priče, jer ja nisam nikako mogao odbiti. Bila je i više nego velikodušna. I gore ekipa iz Hokej Saveza nas žele podržati. I uprava Hokej Saveza i Evropska Hokej Federacija koja je bila u Splitu par puta i prepoznali su naš rad i odlučili su sve napraviti od travnjaka do opreme do svega, samo da razvijamo ovaj sport. Bravo Nikola. Nikola Barbarić, još jednom gostovanje u emisiji Dišpet u programu Mreže TV. Puno uspjeha. Hokej na travi u Splitu, nešto novo, pa neka se mladi bave. Vjerujem da će ta umjetna trava doći što prije na igralište iznad osnovne škole Lučac, pa da će jedan bum doživjeti u Splitu ovaj novi sport. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala. Hvala lijepo i našim gledateljima, gledateljima Mreže TV koji su pratili emisiju Dišpet. Mi smo opet s vama za 7 dana. Do tada srdačan pozdrav i doviđenja.